Mi nastavljamo tradicionalnu suradnju sa HSLS-om koja se događa trenutno i na razini Vlade Republike Hrvatske, na parlamentarnoj razini, na županijskoj razini u proteklom mandatu i prije toga, kako isto na gradskoj razini grada Šibenika. Mislimo da smo koalicija koja nudi najbolja rješenja građanima Šibensko-kninske županije, grada Šibenika i vjerujemo u apsolutnu pobjedu na predstojećim izborima. Nakon uspješne suradnje u proteklom mandatu nastavljamo suradnju za idući mandat. Mislim da je ova koalicija Hrvatske demokratske zajednice i Hrvatsko socijaliberalne stranke nudi najbolja rješenja za građane Šibensko-kninske županije, jer to se pokazalo kroz proteklu suradnju nekoliko mandata. Drago mi je što smo danas potpisali sporazum na razini gradske organizacije HSLS-a i HDZ-a, naročito iz razloga što je matrica ponašanja gradske uprave do sada na čelu sa gospodinom Burićem ista matrica kao što obnaša na nivou države gospodin Plenković. Tim sam zadovoljan, mislim da ćemo mi uspjeti polučiti ovaj rezultat koji smo postigli na razini države i da ćemo biti pobjednici, što znači da ćemo ući u gradsko vijeće mi zajedno s HDZ-om i vladati iduće 4 godine. Ovim putem pozivam sve naše kandidate da se izbore za boljitak naših sugrađana u općenito u županiji, a mi imamo u gradu Kninu kandidata za gradonačelnika grada Knina i tamo smo spremni isto na suradnju između ove dvije stranke na boljitak svih naših građana što se tiče i grada Knina, a i pogotovo Šibensko-kninske županije.